Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jednu neispričanu priču. Nastavljamo ponovo priče o gradu Zagrebu. Što se krije iza ovih vrata saznaćete u današnjoj emisiji ako budete pažljivo pratili. Ljudske naseobine na širem zagrebačkom području pojavljuju se davno u prapovijesno doba. Među najstarijim nalazištima ističe se spilja Veternica na jugozapadnim obroncima Medvednice, a nalazi potječu iz starijeg kamenog doba. Postoje tragovi života čovjeka u nizinskim krajevima oko rijeke Save 1300. do 750. prije Krista. Iz tog doba nađeno je brončano oruđe i grobovi. Na području današnjeg Zagreba živio je starosjedilački rod Andautonijaca. Iskapanjima su otkriveni bedemi, ostaci kanalizacije, nekropole, tragovi luke i mnogi sitni materijali. Jezgra stare Andautonije bila je na mjestu današnjeg sela Ščitarjeva na desnoj obali Save, 7 km sjeveroistočno od Velike Gorice. Andautonijci iščezavaju tijekom razdoblja od 4. do 7. stoljeća za vrijeme velikih seoba naroda, a pripadnike ostataka plemena pridošli Hrvati u 7. stoljeću nazvali su Vlasima, a njihovo selo Vlaška ili Laska Ves. U predjelu kruga Trnje nađeno je iz tog razdoblja nekoliko grobova sa zemljanim posudama te željeznim oruđem i oružjem iz 8. stoljeća. Otkriće starohrvatskog nakita u grobovima na Kaptolu pokazuje da je tu u 10. i 11. stoljeću postojalo naselje. Manji pojedinačni nalazi, ranobizantski novac iz 6. stoljeća, na Griču pridonose vjerovanju da je i u tom dijelu današnjeg Gornjeg grada postojalo naselje. Tako je na užem zagrebačkom području bilo i prije ljudskih naseobina. Pismeni dokazi o postanku Zagreba povijesno su vezani za osnivanje biskupije na Kaptolu 1094. godine. Drugi važni događaj u gradskoj povijesti zbio se 1242. kada je kralj Bela IV. Izdao zlatnu bulu kojom su građanskom gradecu priznate brojne povlastice, a naselje postaje slobodnim kraljevskim gradom. 1094. ugarski kralj Ladislav osnovao je istočno od potoka Medveščaka zagrebačku biskupiju. Zanimljivo je da je današnja pravoslavna crkva Preobraženja Gospodnjega između Ilice i Cvjetnog trga pre Radovićevog trga u Zagrebu sagrađena na mjestu nekadašnje katoličke crkve Svete Margarete. Izgrađena je 1866. godine po nacrtu hrvatskog arhitekta Franje Kleina. Oko nje je bilo takozvano Margaretsko groblje, na kojem su pokapani stanovnici gradskog predgrađa, gradski kmetovi iz Trnja i sirotinja iz Šostarske Vesi, područje sjeverno od današnjeg trga Bana Jelačića. Uz tu se crkvu Svete Margarete održavao takozvani Margaretski sajam, svake godine 13. srpnja. Dozvolu za održavanje tog sajma ishodio je gradec 1372. godine, kako bi oslabio trgovinu susjednog Kaptola i proširio svoje tržište. Na početku 16. stoljeća to je prestala biti župna crkva, a postala je područna kapela župe Svetog Marka. Sajmište je 1641. preneseno na Harmicu. Za kapelu Svete Margarete u 17. i 18. stoljeću brinuli su se Isusovci. Taj je red ukinut 1773. godine, a poznato nam je i to da kapela Svete Margarete 1779. više nije imala crkvenu namjenu. Godine 1794. gradska ju je uprava gradeca prodala, zajedno s okolnim zemljištem. Naime, kako je došlo uopće do prodaje te kapele? Grad Zagreb je u to vrijeme imao veliku potrebu za raznim sadržajima javnog tipa, znači bolnice, žandarmerije i tako dalje, ono što je u to vrijeme bilo i obavezno, čega možda nečega danas i ne postoji, međutim ono što je bilo obavezno bila je bolnica. Grad Zagreb u to vrijeme nije imao novca da bi mogao graditi takvu građevinu koja je zahtijevala puno i odricanja i ulaganja i tako dalje. Onda je Rimokatolička crkva, barem nadbiskupija ovdje u Zagrebu, izašla u susret svojim građanima i dala na prodaju svoje periferne kapele.
Ovo sad što je danas ovdje Donji grad ili centar grada, tako da se izrazimo, je nekad bila periferija grada, predgrađe. I ukupno je prodano 8 kapela raznih, neke su bile veće, neke manje, između njih je bila i kapela Svete Margarete. Na mjestu gdje je ta kapela bila, tu je jedino mjesto gdje je izgrađen kasnije neki vjerski objekat, u ovom slučaju sama crkva. Iz toga i ova crkva i nosi svoj naziv Preobraženja Gospodnje. Godine 1866. izgrađena je nova crkva prema projektu Franje Kleina. Danas je ta crkva jednobrodna građevina s polukružnom apsidom i zvonikom na pročelju. U Zagrebu do kraja 17. vijeka nema pravoslavaca, uopće ne samo Srba. I tek kasnije se 1674. spominju prvi pravoslavci u gradu Zagrebu, zvanični koji su bili i građani, jer tada da postaneš građanin grada Zagreba trebalo je puno više toga, te papirologije, tako da kažemo, nego danas. Tek se znači tad spomenju prvi pravoslavci koji ovdje žive. Prva bogosluženja su se u Zagrebu odvijala na Harmici, to je današnji trg bana Josipa Jelačića, na broj 2. Na drugom katu je bio iznajmljen jedan stan gdje je dolazio monah iz manastira Lepavine svakih nekih mjesec dana, služio liturgiju, pričešćivo narod i tako dalje. Dosta vremena pravoslavcima nije dozvoljavano da pravoslavni sveštenik vrši sahrane pravoslavnih vjernika, već je to neko vrijeme čak vršio i rimokatolički svećenik i tako dalje. Međutim, kupnjom te kapele je dobijen jedan papir koji je ozvaničio crkvenu općinu. Naime, da bi mogli kupiti tu kapelu, oni su kao crkvena općina trebali biti prvo priznati. Znači, neke nekretnine u gradu Zagrebu tada nije mogao nitko otkupljivati ko nije bio registriran, tako da kažemo, ili neka, kažemo, neki u današnjem smislu obrt ili tvrtka, ili u ovom slučaju crkvena općina. Dobili su papir gdje se spominju prvih tih 12 obitelji koje su i kupile tu kapelu u cijeni od 4000 forinti. Znači, to je papir koji je na prvom mjestu zvaničio crkvenu općinu pravoslavnu ovdje u Zagrebu, s kojim su oni kupili kapelu. Kao uspomena na katoličku crkvu Svete Margarete, ostalo je do danas još samo ime ulice, istočno od crkve Margaretska ulica. Samo nekoliko kilometara od Zagreba nalaze se ostaci starog rimskog grada. Od kada su ovdje? Pa smatra se da su Rimljani ovdje došli u 1. stoljeću poslije Krista i da je ovo područje bilo naseljeno sve do kraja 4. početka 5. stoljeća nakon Krista. Koja je građevina ovdje? Da li je to uistinu neki stari grad njihov? Pa ono što su arheolozi uspjeli iskopati, to jest istražiti, su ostaci dvije građevine, monumentalne građevine. Jedna od njih je bila gradsko kupalište, to jest rimske terme, i ostaci glavne rimske ceste, poznatije kao Via Cardo. Kada su počela, možemo reći, veća istraživanja na ovom lokalitetu? Pa sustavna arheološka istraživanja su počela nakon II. Svjetskog rata i praktički traju sve do danas. Što se sve ovdje pronašlo? Pa osim naravno ostatka rimske arhitekture, unutar samih građevina pronađeno je mnoštvo rimskih predmeta, od predmeta za svakodnevnu uporabu, poput posuđa, pa sve do rimskog novca, nakita, rimskih pogrebnih predmeta. Pronađeni su čak i neki rimski spomenici, poput ara, poput žrtvenika. Pronađeno je zapravo stvarno puno toga. Ko najčešće dolazi na ovaj lokalitet? Pa naši najčešći posjetitelji su djeca,
i to prvenstveno osnovnoškolci kojima je to zapravo u školskom programu. Vi ovdje organizirate neke, možemo reći, čak i manifestacije za djecu. Organiziraju se dječje radionice i u svako proljeće obilježavamo otvaranje sezone u parku sa danima Andautonija. Danas ovdje uistinu sreli, možemo reći, prave Rimljane. Kakvi su to Rimljani? Imaju neka svoja imena? Pa evo, trenutno smo u društvu Markusa i Juliusa. A zašto? To su naše maskote i oni su napravljeni prema pravim pravcatim Rimljanima koji su živjeli ovdje u Andautoniji. Kako znate da su oni baš živjeli ovdje? Znamo zato što se njihova imena spominju na rimskim natpisima koji su pronađeni tijekom arheoloških iskopavanja. U kojem kontekstu se spominju njihova imena? Njihova imena se spominju na jednom natpisu koji je podignut u čast postavljanja jednog reljefa i u čast postavljanja jedne votivne are, to jest žrtvanika. No, čime su se Rimljani kada su ovdje živjeli bavili? Pa Rimljani su ovdje bili prvenstveno poljoprivrednici, trgovci, naravno bilo je i onda političara. Zanimljivosti koje niste, vjerujem, znali da su stari Rimljani jeli ležečki iz jednostavnog razloga, a u međuvremenu, kada bi se prenajeli, hranu prisilno izbacivali iz organizma, za to su imali i posebno namijenjene prostorije. Na području Ščitarjeva, doslovno ako obrađujete vrt, možda naiđete na neki predmet iz tog doba. Tako i pred nekoliko godina, orajući njivu dvojica mladića, naišli su na nadgrobni spomenik iz daleke povijesti. Muzej Blaženog Alojzija Stepinca, smješten tik do Zagrebačke prvostolnice u dijelu Nadbiskupske palače, poznatijem kao Kula Nebojan. Šetnja kroz muzej započinje kardinalovom drugom duhovnom oporukom, napisanom za vrijeme sužanjstva u Krašiću 28. svibnja 1957. godine. U oporuci, koja je izložena u presliku, original se nalazi u Rimu. Alojzije Stepinac za većinu u hrvatskom narodu je hrvatski kardinal, te je u postavu muzeja toj činjenici istodobno dano istaknuto mjesto i skromna prezentacija. Uz dokument Pape Pija XII o promaknuću Alojzije Stepinca u kardinalski zbor izloženo je kardinalsko ruho koje on nikada nije obukao. Naime, promaknuće je stiglo kad je bio u internaciji u Krašiću, oštećenog zdravlja zbog sustavnog trovanja. U tome trenutku mogao je produžiti život. On je bio svjestan što bi njegov odlazak značio za crkvu i narod u Hrvatskoj, te je odlučio ostati u nevoljama sa svojim narodom. Njegov kardinalat bio je lišen svakoga sjaja, ali je zato hrvatskom narodu bio još draži i važniji. Alojzije Stepinac, zagrebački nadbiskup i kardinal, smatra se jednim od velikana katoličke crkve. U Hrvatskoj 3. listopada 1998. Papa Ivan Pavao II. Proglasio je u Mariji Bistrici Alojzija Stepinca blaženim, a prigodom 10. obljetnice njegove beatifikacije. Stalnim muzejskim postavom nastoji se ilustrirati život i djelo Alojzija Stepinca. Izloženi su dokumenti, liturgijsko ruho, kardinalska odora, liturgijsko posuđe, knjige, umjetničke slike, portreti Stepinca, fotografije i predmeti iz Stepinčeve ostavštine, te svjedočanstva o njegovom učeništvu. U Krašiću, rodnom mjestu blaženog Alojzija Stepinca, nalazi se njegova spomen soba, mjesto njegova zatočeništva, koja dopunjuje građu prikazanu u muzeju u Zagrebu. Multimedijalna dvorana, koja arhitektonski povezuje dvorane muzeja i misaono spaja posjetitelje s prostorom i muzejskim sadržajima. Na 2 LCD monitora pruža gledanje videozapisa, omogućujući posjetiteljima neposredno uživljavanje u život blaženika, upoznajući se s činjenicama njegova života koja nije uočio na drugim mjestima. Posebno mjesto u muzeju zauzima oltar raspeće sa svecima iz 1505. godine, na kojemu je blaženi Stepinac kao zagrebački nadbiskup svaki dan slavio Euharistiju i pred kojim ga je komunistička vlast 2 puta lišavala slobode.
Grupa Vitrina čuva i detalje biskupske časti, koji su pripadali i kojima se služio nadbiskup Stepinac. Uz oltar u dvorani dominira i veliki drveni hodočasni križ, prvi put prikazan javnosti, koji je Stepinac pronio jeruzalemskim ulicama 23. srpnja 1937. predvodeći Hrvatsko narodno hodočašće u Svetu zemlju prigodom blagoslova oltara u čast blaženog Nikole Tavalića. Uz križ je na zidu učvršćena i zastava s toga hodočašća, a tema je približena i kroz fotodokumentaciju. Najdojmljivije fotografije prikazuju Stepinčevu molitvu u Gecemaniju, na Jakobovu zdencu i nošenje križa ulicama Jeruzalema. Šetnja muzejom, koji ima i audio vodič s tumačenjima na hrvatskom i na više stranih jezika, koji posreduje sadržaj muzeja i slijepima, završava u muzejskoj suvenirnici, koja uz katalog muzeja nudi i brojne knjige o kardinalu Stepincu, uspomene, DVD kao i druge predmete koji će posjetiteljima poslužiti kao materijalni podsjetnik na posjet muzeju. Oko 290 kataloških jedinica, izloženih u muzeju, uistinu su svakome prava prigoda da u miru kule Nebojan nauči mnogo o životu, dijelu i važnosti blaženog kardinala Alojzija Stepinca te njegovu istinskom svjedočanstvu vjere. Mirogoj, jedan od najljepših groblja u Hrvatskoj, ali možemo reći šire u Europi. Gospodine Krešo, zašto turisti iz raznih, možemo reći, krajeva svijeta dolaze ovdje u Zagreb na Mirogoj? Što mogu vidjeti iz turističkog gledišta? Pa prvenstvo je za nas Hrvate Mirogoj jako važan, a onda i za posjetitelje iz inozemstva. Mi Hrvati neobično poštujemo naše pokojnike, a ovdje na našem središnjem zagrebačkom groblju nalaze se posmrtni ostaci velikana i velikanki našega naroda. Ovdje se uči rodoljublje, ovdje se uči ponos. Stranci kada dolaze ovamo, vrlo rado ih dovodimo ovamo i oni su vrlo radosni, zapravo zadovoljni da im možemo pokazati dio naše povijesti, dio našeg zanosa za našu lijepu domovinu, ali i vrlo, vrlo mnogo prekrasnih kiparskih rješenja, dakle grobljanske arhitekture koja daje jedan poseban sklad, jedan poseban ugođaj, naročito u danima kao što je jesen kada završava sa ovim bršćanima. To ne biste vjerovali kako mnogi stranci, naročito ovi mi kažemo kosooki, ne daju se odavde maknuti. Oni naprosto uživaju u tom skladu drveća, spomenika, pijeteta, jednoga mira, jednoga spokoja, ali ovdje je dosta zgodno doći i prošetati i malo obnoviti ono što smo učili, čitali, pa i ako nemamo svoje najdraže ovdje, opet je uvijek zanimljivo doći. Koje godine je groblje izgrađeno i od koje najviše je zasluženo što groblje baš izgleda danas ovako? 1876. godine je groblje stavljeno u uporabu, a zaslužni su gradski oci tadašnji koji su kupili jedan teritorij od nasljednika Ljudevita Gaja koji je bio inače vlasnik ovoga čitavoga teritorija, a nakon potresa 1880. godine doveli smo ovamo jednog njemačkog arhitektu Hermana Bolea, kojega možemo vidjeti ovdje gore, koji je zapravo dao ideju da se naprave ove veličanstvene arkade koje su vrlo rijetke u Europi pa i u svijetu. Dakle, zahvaljujući gradskim ocima i Hermanu Boleju imamo evo ovakvo groblje danas kako vi gledate. Ovo je grobnica u kojoj su i posmrtni ostaci velikih sinova hrvatskog naroda, Stjepana Radića, Pavla Radića, njegovog nećaka i Đure Basaričeka. Oni su bili delegacija u parlamentu u Beogradu 1928. godine i za vrijeme toga zasjedanja jedan Srbin po imenu Puniša Račić ušao je u parlament i sa strojnicom je ispalio rafal metaka kojima je ubio na licu mjesta Pavla Radića Nečaka, Stjepanovoga i Đuru Basaričeka, njegovog suradnika. Stjepan Radić je bio smrtno ranjen, dovežen u Zagreb i on je nakon jedno 10-ak dana u Zagrebu umro. I kada nama Hrvatima prigovaraju da smo ovakovi ili onakovi, da ne poštujemo druge, onda ih volim dovesti na ovo grobište i pokazati im da svi oni koji su lojalni, koji vole Hrvatsku,
pa bilo kome pripadaju da su dobro došli. Pa evo i u ovom, rekli bismo, najhrvatskijem grobu imamo dvije obitelji, Gavela i Kotur, vidite, napisani ćirilicom, nitko ih nije dirao, nitko ih nije micao, a i Gavela Branko, jedan iz te obitelji Gavela, je bio veliki redatelj hrvatskog glumišta i po njegovom imenu i današnje dramsko kazalište u Frankopanskoj ulici nosi njegovo ime. Evo nas na grobu prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. U našoj slobodnoj i nezavisnoj zemlji neprestano dolaze ljudi pokloniti mu se, bez obzira na različite konotacije o njegovom udjelu u političkom smislu, u povijesnom smislu, ali nitko mu ne može osporiti da je pod njegovim vodstvom došlo do nezavisnosti naše zemlje i da smo izvojevali pobjedu nad agresorom koji nas je napao. U današnjoj emisiji ispričat ćemo vam povijest Tehničkog muzeja. Gospođo Markita, što se sve ovdje može vidjeti? Što se sve nalazi u muzeju? U samoj muzejskoj zgradi, u samom postavu muzeja, znači stalni postav, možemo vidjeti nekoliko odjela. Mi se sada nalazimo u odjelu prometa koji predstavlja željeznički, brodski, automobilski, avionski promet, znači različite aspekte prometa kroz povijest. Potom imamo planetarij i odjel astronomije, odjel transformacije energije koji prati razvoj strojeva na različite načine na koje se dobivala i trošila, koristila energija. Potom imamo dio posvećen nuklearkama, kabinet Nikole Tesle, vrlo dragocjeni odjel muzeja u kojem se svakodnevno odvijaju demonstracije kojima se prezentiraju Teslini izumi i približava Teslino lik i djelo posjetiteljima. Potom imamo rudnik. Ispod muzeja se nalazi rudnik koji je dugačak oko 300 metara. Rudnik je iz 60. godina. Kabinet Nikole Tesle sigurno je atraktivan jer tamo mogu i sami sudjelovati u prezentaciji. To je način učenja na vlastitom iskustvu putem prezentacije i to je nešto čemu ćemo težiti dalje. Zatim predavanja u planetariju gdje se prikazuje nebo u određenim vremenskim razdobljima i određenim područjima uz živu riječ našeg Ante Radonića, to je također atraktivno. Odjel prometa sigurno je atraktivan. Nalazimo se, mogu reći, uz sasvim čudno vozilo. O kakvom je vozilu riječ? Zapravo, da li je to vozilo? Pa je, vozilo je u svakom slučaju. Ovdje se nalaze motorne saonice Marka Kneza, Zagrebčana, koji je nedaleko Tehničkog muzeja u Jukićevoj ulici živio i radio. Ove saonice je on konstruirao i patentirao u patentnom uredu u Budimpešti 1931. godine. Imao je motor koji se je, za razliku od svih drugih motora, trebao vrtiti oko osovine, dok kod drugih motora je motor fiksan, a osovina se okreće i na osovinu je bio propeler koji je potiskom tjerao te saonice. Poslije on stavio na te saonice jedan redni motor i uredno se, kad je bilo snijega, vozio. Znači, saonice imaju svoje skije. No, međutim, postoje fotografije da kada snijega nije bilo, da je stavio kotače i uredno se vozio po gradu i po ulicama sa ovim svojim vozilom. Sigurno su u to vrijeme građani koji su ga vidjeli ostali u čudu. Pa naravno, znate šta, to je bilo onda vrijeme i sada kada nešto patentirate i nešto novo izmislite, onda, s obzirom da to ljudi ne poznaju o čemu se radi, to je sve čudo bilo. Sigurno da je u ono vrijeme 1931. godine bilo stvarno veliko čudo, ali eto, to su preteče pravih motornih snježnih saonica. Kada je odlučeno, negdje 1888. godine, tako otprilike, da bi se u Zagrebu uveo tramvaj, jer su već mnoge gradovi u svijetu imali uveden tramvaj, onda se počelo razmišljati o tome da se na ovoj lokaciji napravi prva zagrebačka remiza. 1891. godine, kada je koncesija dobila, kada su u Zagrebu izgrađene tramvajske pruge, to je bilo otprilike 8 km tramvajskih pruga, koje su bile uže kolosijeka nego današnje. Današnje su
1 metar, a ondašnje su bile 76 cm. Uveden je konjski tramvaj. Taj konjski tramvaj je trebao biti pušten još negdje u proljeće, no međutim kola tramvajska nisu bila gotova, pa je prva vožnja tramvajem bila 5. rujna 1891. godine i onda je Zagreb imao, mislim, 16 kola i dvostruko više konja. Tog prvog dana otvorenja 1891. godine je na tramvaju se vozilo oko 20.000 Zagrepčana, a samo da napomenem, Zagreb je u to vrijeme imao 42.000 stanovnika. Znači pola Zagreba se toga dana provelo u tramvaju. Zanimljiva je konstrukcija ove zgrade. Nju je konstruirao inženjer Marijan Haberle. Zgrada je kompletno drvena, znači nema niti betona, niti željeza u sebi, ničega, znači ona je kompletno drveno napravljena i sada ovih dana što se radi, to je nakon tolikog niza godina prva ozbiljnija adaptacija ove zgrade. U Tehničkom muzeju nalazi se i sat koji ima bogatu povijest. O čemu je riječ? Zašto je taj sat toliko važan? Pa mislim kao i svaki drugi javni sat, ova ura je bila zapravo prilično nepopularna. Zašto? Zato što je više stajala ili je krivo vrijeme pokazivala nego što je radila normalno. Nalazila se na Kvaternikovom trgu, a proizvedena je 1925. godine. To je vrlo, vrlo davno. Vrlo davno, tako je. Arheološki muzej u Zagrebu jedan je od izravnih slijednika nekadašnjeg Narodnog muzeja, najstarije muzejske ustanove u hrvatskom glavnom gradu, osnovane 1836. Ta prva nacionalna muzejska institucija javnim je djelovanjem započela 1846. godine, danom otvorenja prigodne izložbe u prostorima tadašnjeg Narodnog doma, reprezentativne Gornjogradske palače u Opatičkoj ulici 18. Još uoči osnutka muzejska je ustanova u nastajanju djelovala u sklopu netom osnovanog gospodarskog društva, a nakon javnog početka djelovanja muzej je i dalje djelovao pod istim okriljem. U Arheološkom muzeju u Zagrebu čuva se i novac grčke kolonije Herakleje. Grci su u 4. stoljeću prije Krista osnovali niz kolonija na istočnoj Jadranskoj obali. Najpoznatiji su Isa, današnji Vis na Visu, i Faros, današnji Stari grad na Hvaru, a jedna od tih kolonija se nazivala i Herakleja. To je jedna misteriozna kolonija, zapravo, ali dan danas ne znamo gdje ona bila točno locirana. Postoje razne teorije da je bila na otoku Hvaru, na otoku Korčuli ili na srednjoj Jadranskoj obali, dakle na samom kopnu. Međutim, jedini fizički ostaci te kolonije su antički novci, brončani novci grada Herakleje. Muzej međutim posjeduje i egipatsku zbirku, jedinu takve vrste u ovim prostorima, kao i numizmatičku zbirku, jednu od najvećih takvih zbirki u Europi i svijetu. Poznata egipatska mumija, nedavno temeljito restaurirana, bila je ovijena razrezanim trakama zagrebačke lanene knjige, najdužeg sačuvanog teksta etrušćanskog jezika. Uz mumiju čuva se i popratni papirus s tekstom nekoliko poglavlja knjige mrtvih, koji je bio dijelom pogrebne opreme pokojnice. Papirus napisan na hijeratici je oštećen, a iz čitljivih fragmenata vidljivo je da je ime mumificirane žene bilo Nenci Hensu, te da je bila žena Paher Hensua, božanskog krojača iz Tebe. Numizmatička zbirka Arheološkog muzeja u Zagrebu 6. ili 7. po veličini zbirke takvog tipa uopće u svijetu. Ima između 260 i 270 tisuća primjeraka novca. Dakle, novca iz antičkog razdoblja, kasnijih razdoblja pa sve do najnovijih doba, kovanog novca, medalja, papirnatog novca i sl. Dakle, u ovoj vitrini vidimo predmete koje pripadaju vučedolskoj kulturi. To je jedna kultura bakrenog doba iz prve polovine 3. milenija prije Krista. Dobila naziv po eponimnom lokalitetu Vučedol na Dunavu 4 km nizvodno od Vukovara. Vučedolci, dakle nosioci vučedolske kulture, imali su vrlo razvijenu duhovnu kulturu i postoji mogućnost da su također posjedovali jedan vrlo, vrlo stari kalendar. Znači iz 3. milenija na razini starosti istovremenog egipatskog kalendara. Taj kalendar je bio baziran na godišnjem protoku sunca, znači izlazak i izlazaka sunca i pojave i nestajanja određenih zvijezđa. Na ovoj posudi zagasito crne boje, vidimo na pregibu koncentrične krugove, oni vrlo vjerojatno predstavljaju sunce, dok iznad njih ove točkice vrlo vjerojatno predstavljaju zvježđe Oriona. Zvježđe Oriona je
za površinom najveće zvijezde zimskog neba i ono vjerojatno na neki način ima određenu kalendarsku funkciju, dakle praćenje prolaska godišnjih doba, što je Vučedolcima kao i ostalim stanovnicima tog razdoblja bilo vrlo korisno za praćenje raznih poljoprivrednih poslova koji su oni obavljali tijekom godine. Kameni spomenici iz grčkog i rimskog razdoblja, raznovrsnog sadržaja i namjene, jedan su od značajnih segmenata bogate antičke zbirke Arheološkog muzeja. Jeste li znali da je prostitucija u Zagrebu nekada bila legalni posao na koji se plaćao porez? Za sve su kriva prva gradska parna kupališta, koja se u Zagrebu otvaraju sredinom 19. stoljeća. Voda liječi i korisna je za zdravlje, no osim što su brinuli za svoje zdravlje, Zagrebčani su se na tim kupalištima odlično i zabavljali. U sklopu kupališta tako su se otvarale gostionice, kao i restorani s dijetnom prehranom, što dokazuje kako su Zagrebčanke još u 19. stoljeću pazile na ishranu. Roža Aranjoš i njezin suprug Vilim, vidjevši veliku količinu ljudi koji se zabavljaju na kupalištima, odlučili su pokrenuti novi biznis. Tako su kupili dotrajalu Petrovu kupelj iznad Kožarske ulice i otvorili prvo zagrebačko bludilište. Takozvana bludilišta u to su doba u Zagrebu bila potpuno legalna. Austrijanci se nisu bunili, dok god se plaćao porez na bilo kakve aktivnosti. Oni su to dozvoljavali. Vlasnica koncesije za ženske poslove, popularna Madame Aranjoš, bila je tek jedna od vlasnika otmjenih bludilišta uz potok Medveščak. 1899. godine nastao je i takozvani bludilišni pravilnik, koji je imao čak 31 članak, a po kojemu se točno znalo tko u bludilištu smije raditi. Prostitucijom su se tako mogle baviti ženske osobe koje su navršile 17 godina, dok je mladićima mlađima od 16 godina ulaz bio strogo zabranjen. U Zagrebu je 1907. godine bilo registrirano 46 bludnica. Svaka od njih morala imati iskaznicu s fotografijom, a imale su i obavezu otići jednom mjesečno na liječnički pregled. O njihovu se zdravlju brinula cijela ekipa liječnika. One pak, koje su se tim poslom bavile nelegalno, točnije nisu plaćale propisane poreze gradu, čim su razotkrivene, bivale su protjerane iz grada. Izgled bludilišta bio je zakonski propisan, visoke ograde i prozori od neprozirnog stakla, kako bi se štitila diskrecija korisnika bludilišta. Bludilišta su izazvala prvu pravu žensku revoluciju u gradu, jer Zagrebčanke su protestirale, pisale su peticije, bunile su se protiv bludilišta u Tkalčićevoj ulici, strahujući da će i njihovi muževi završiti na jednoj od razuzdanih zabava. Jedno od najluksuznijih i najljepših bludilišta bila je zgrada na uglu Tkalčićeve ulice i Krvavog mosta, u kojoj je danas smješten Državni ured za reviziju. To se bludilište zvalo Zlatna kuna. To bi se moglo još svakako prokomentirati, no to ostavljamo vama na maštu. Poduzetnije bludničarke osamostalile su se i svoj obrt za bludničenje otvorile u svome vlastitom domu. Takvi obrti bili su legalni do 20. godina 20. stoljeća, kada se bludilišta zatvaraju, a ta djelatnost postaje zabranjena. Jedan od zaštitnih znakova grada Zagreba zasigurno su i zagrebačke mažoretkinje, a Viktorija će nam reći kako su uopće nastale. Pa evo, zagrebačke mažoretkinje su nastale 1993. godine. Ispočetka je to bilo u šali, a već se godinama razvijalo i u prvoj godini smo već nastupili za Hrvatski nogometni savez. Znači, zapravo je sve krenulo, možemo reći, od male šale. Tako je.
će nam reći gdje su sve nastupale? Gdje ste sve bile? Evo, naš najatraktivniji nastup bio je na Tajvanu, gdje je bilo oko 250.000 gledatelja koji su vrištali na svaki naš izbačaj štapa, na svaku našu figuru i to nam je bilo nešto wow tamo. Isto tako, ljudi su potpuno drugačiji, potpuno, znači kao da ste došli u jedan novi svijet. A isto tako smo i održali nastup na Martiniku, na drugom kraju svijeta, na Karibima, gdje, na primjer, kada je tu bilo minus 10 stupnjeva, tamo je bilo plus 30. I osim toga, znači, nastupali smo i u Francuskoj, Španjolskoj, Velikoj Britaniji, Rumunjskoj, Austriji, Italiji, praktički u 22 zemlje svijeta i znači skoro svugdje nas je bilo. Svugdje ste gostovale, no vjerujem da vam se nešto najviše vas dojmilo. Što bi to bilo? Pa evo, meni osobno je bio Tajvan, upravo zbog tih gledatelja koji su vrištali, ali doslovce nas sve, kad bi nas, gdje god bi nas vidjeli, oni bi vrištali i bili oduševljeni. Znači, tako da znaju naše gledateljice, ako se odluče postati mažoretkinje, šta ih očekuje? Da. Tamara, koliko članica uopće imaju mažoretkinje grada Zagreba? 620 cura od 3 do 24 godine. Za koga ste sad sve nastupale, možemo reći od onako najpoznatijih u Hrvatskoj? Nastupali smo za predsjednike Republike Hrvatske i više od 200 puta smo radili za Hrvatski nogometni savez. Znači, posla stalno ima? Stalno. Kako uspijevate sve to? Pa uskladimo se. Znači, obaveze i školu i faks cure imaju i treninge. Nađe se vremena za sve. Marina, zagrebačke mažoretkinje ponosne su vlasnice velikog broja medalja. Da li znate o kojem je broju riječ? Imamo 16 zlatnih medalja sa državnih prvenstava i 11 zlatnih medalja sa europskih prvenstava. Vjerujem da možda i znate koliko vas je broj ljudi uopće vidio na vašim nastupima. Godišnje nas vidi 12 miliona ljudi. Sada ćemo saznati da li je teško vrtiti štap. Petra, koliko je teško naučiti baratati ovim prekrasnim štapom? Pa ima elemenata koje je lakše naučiti i elemenata koje je teže naučiti. Koliko je tebi trebalo vremena da savladaš? Za najlakši element je dovoljan jedan trening. Znači da se pokaže osnova, a onda se doma vježba ostatak. Koji ti je pokret ili bacanje bilo najteže? Lanse. To ćeš nam pokazati kasnije, a sada ćeš pokušati mene naučiti vrtiti štap. Moram tu upozoriti da ja stvarno nikad ga nisam držala u ruci. Ok. Evo, vrtit ćemo kuhanje, znači to je element koji se prvi uči u početnom. To ovako izgleda. Evo ga, primite štap za kraj i kao da kuhate ručak, znači vrtite prema sebi. Eto tako. I sad s vremenom malo pomičete sve višlje i višlje i vrtite, mora raditi donja kugla pravilan krug. Super mi ide. Eto ga je sad za sredinu. Dobro. I isto donja kugla radi pravilan krug, a gornja će raditi sama. Znači isto kao da kuhate ručak. Znači samo vrtite krug, donji, držite što. Eto ga. Krugove donje. Super, jel da? Skoro. Bože. Za sredinu treba biti.
Sve što je lijepo, kratko traje. Tako smo mi došli do kraja ovo tjedne neispričane priče. No, nažalost, završili smo i cijeli serijal. No, pratite nas ponovno kada krećemo u ljeto.